Jedini način da se izbjegne financijski haos u Hercegovačko-neretvanskom kantonu je ozbiljna reforma budžeta te dijalog vlade i korisnika. Nužno je stezati pojas. Primjer štednje unutar vlade i ministarstvo privrede. U svakom slučaju u kojem sam ja išao sam ili sa mojim savjetnikom nismo nikada uzimali dnevnice. Štedimo i na računima za telefon. Iako kao ministar imam odobrenih 150 maraka za telefon, prošli račun je bio 75 maraka.